Evo, konačno, šorc sa mora. I to kojeg? Našeg Jadranskog mora. Prvo ovo godine. Evo. Zašto snimam? Zato što ne mogu to preko fotke samo sve reći, a ne da mi se sad toliko pisat. Uglavnom, ponela sam si kamenčiće koje sam neki dan, eto, onak spontano označila ne nužno emocijama, dobro, prvenstveno emocijama, a onda i osobinama. Samo 4 za sad, sjetila sam se najnegativnijeg unazad godinu i pol, 2. To su bol, sram, zlo i krivnja. I želim se toga riješiti. Postoji tradicija, nisam sigurna u kojoj točno europskoj zemlji, ali postoji tradicija da kad riješiš, kao kad baciš na nekom mjestu kamenčić sa napisanim, navedenim nečim čega se želiš riješiti, znači baciš, ne znam, pokraj šume, baciš u more. Evo, ja ću sad baciti u more i želim se riješiti svih tih negativnih, jaki osjećaja. Evo, tako da dajem vam ideju. Možete i vi. Ako mogu ja, možete i vi. Evo. Tako da, riješite se boli. Samo malo rješavam se ovih osjećaja negativnih. Ajde, baci. Baci zlo. Ajde. Ajde. Odlično. Znači, imam i pomagačicu. Eto, rješavamo se krivnje. Ok, doći ću u vodu. Dođi sad. I sramu. Ajde. Evo, val. Savršena je voda. Znači, ne znam, ja sam to rekla već davnih dana, da je meni more ko drugi svijet za razliku od Zagreba. Aha, sorry, Rozo. Želiš mrežu? Donat. Aha, iću kupiti još. Ugl, shorts, ultra spontani. Neću te snimati. Uglavnom, eto. Tako sam se riješila kamenčića. Idemo u novu godinu. Moj rođendan je ljeti, tako da.